god je imao priliku da vidi dijela akademskog slikara Milovana Mikija Radulovića, lako će prepoznati da je ovo njegov atelje. U Rastovcu, desetak kilometara od centra Nikšića, ovaj vrsni umjetnik provodi veći dio godine, a prostor u kome stvara prilagodio je upravo sebi i svojim osjećanjima, koja prenosi uljanim bojama na platno. A većinu ovoga u ovom ateljeu sam ja pravio, radio uz pomoć prijatelja. Uvijek mi je želja bila da imam ovako nešto da me posjeća na djetinjstvo, a da je funkcionalno, a da je prijatno za i mene da boravim i prijateljima. Atelje je nastao spontano kakav je sam Radulović i u životu i u umjetnosti. Atelje i uopšte su prostori gdje najviše caruje istina. Ne bi mogao da slikam, primjer da je ovo u nekoj zgradi, u nekom soliteru, neđe u podrumu ili... Jer moram da imam, da se ugodno osjećam. Njegove slike, na kojima najčešće predstavlja razne pejzaže, uglavnom otvorene prostore, nebo, planine, stare kolibe, potpuno su se srodile sa starinama koje dominiraju u ateljeu izgrađenom od kamena i drveta. Ja ne slikam ono što vidim, nego ono što sam vidio. Tako da, to su sve neke utkane, neke slike iz ko zna kojeg momenta i kojeg mjesta. A ta širina, taj vazduh veliki i ta svjetlost, vjerovatno traži i te slobode. Jer sloboda se ne može platiti. Za ovog vrsnog umjetnika, umjetnost je u jednostavnosti, kao što treba da bude i način življenja. Za mene su samo tri stvari koje cijenim, kojih se držim, koje poštujem. To je zdravlje, sloboda i ljubav. Bez to troje nema života, gotovo. Mikija dobro pamte i brojne generacije kojima je predavao u Nikšićkoj gimnaziji. Kao penzionisani profesor i akademski slikar, iza sebe ima više od 40 samostalnih i oko 200 grupnih izložbi u zemlji i inostranstvu, kao i brojne nagrade.